kolačićima. Jednostavno kao kolač. Ja ću to napraviti. Ne mogu ništa obećati, ali ću pokušati. Kako se nositi s tim? Čemu služi krug? Vjerojatno nepotrebni detalji. O, dragi, što radiš? Pogledaj kako se to radi. Kotrljaj ga glatkim pokretima, zatim izreži krugove i stavi praznine na lim za pečenje. Uđite u pečnicu, budući kolačići. Mogu učiniti bilo što. Da, kolačići su okrugli, zar ne? Dakle, možeš jednostavno izrezati krug iz tijesta i ne brinuti se. A najvažniji sastojak su Skittles bomboni. Nemam ništa protiv da prigrizem takve kolačiće. Odlično si to napravio, draga. A kako su moji kolačići? Bez pretjerivanja kao i uvijek, savršeno. Neću ostaviti komentare. Evo mojih kolačića. Ovo je umjetničko djelo. Majstorova ruka odmah je vidljiva. Samo pogledaj kakva nevjerojatna kućica od medenjaka imam. Usput. Hvala za ideju. Ukrasit ću krov sa Skittles. Eto, završni dodir, šećer u prahu. A moja kuća izgleda kao da je prekrivena snježnom pahuljom. Ne mogu vjerovati svojim očima. Dragi, ovo nije za tebe. O ne, izgleda kao mali požar. Moramo hitno uzeti kekse. Možda ih još možemo spasiti. O ne, čini se da ovdje nema ništa za učiniti. I ovo su kolačići? Nisam siguran da to uopće možeš jesti. Pa, što imamo ovdje? Vau, kućica od medenjaka. Tako lijepa i tako ukusna. Mislim da ova kuća ima jedan. I ne bi moglo biti drugačije. Profesionalac. A sada želim hamburger i to brzo. U redu. Mogu to napraviti. Iako, možda ne. Je li to mišje meso? Kakva grozota. Znam. Umjesto ovog gadnog mišjeg mesa možete koristiti ukusnu i primamljivu čokoladnu pastu. Ispada odlično. Savršeno. Kako su drugi? Tako savršene lepinje. Ali treba ih ispržiti. Hrskava kora će biti vrlo korisna. Što ti znaš o hrskavoj korici, bako? 1, 2 i burger je gotovo gotov. Impresivno, ali najvažnija stvar u burgeru je sočna pljeskavica. Posudit ću meso miša. Hvala. I sada trebaš staviti buduću pljeskavicu u tavu i malo pričekati. O moj Bože. Draga, što radiš? Smiri se. Bako, imam sve pod kontrolom. Samo sam odlučio popržiti marshmallowse i dodat malo pikantnosti svom burgeru. A sada je na redu marmelada. Razvaljaj na vrh i pritisni jače. To je cijeli recept. Kako ti se sviđa? Zašto ovo rivalstvo, ako ja i dalje napravim najukusniji burger? Samo pogledaj ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Nikad previše mesa. A sada ostaje samo složiti povrće i sir u slojeve. Slažem se da je jedan sloj vrlo dosadan, ali ako napravite puno slojeva, to će biti ono što trebate. Da, ja sam ovdje jasan favorit. Ispalo je. Apsolutno sjajno. Oh ne, neću izgubiti. Pažljivo rasporedite sastojke. A sada umake. Nema potrebe štedjeti. Radimo to iz srca. Kakav sladak burger. Izvucimo jeftinu zlatnu smeđu koricu. O, dragi, nešto nije u redu. Hajde. Pako, pogledaj kako sam super napravio. Tada! Wow, što ima John? Veličina! Trokatni burger je nešto što želim brzo isprobati. Kako je sočno? Nevjerojatno. Sad ti, prijatelju. Oh,
Sve se raspalo. Dobro, jer ima još jedan burger. Izgleda vrlo... Primamljivo. Hajde da probamo. Marmelada i Nutella. Odlično, ali šefov burger pobjeđuje. Čestitamo. Pa, znaš, više nije tamo. Ovaj put želim nagece. Hoćeš li moći to napraviti? Lako. Bako, probudi se! Gledaj, Jennifer želi nuggets. Naravno. Prvo treba uliti malo ulja u tavu. Bako, hoćeš li podijeliti ulje sa mnom? Hvala. Čudno, zašto se ne izlijeva? Vjerojatno treba jače protresti. Ajde, molim te. Ups, nešto je očito krenulo krivo. O, dragi, tko to tako radi? U redu, glavno je da je ukusno. A da bi uvijek bilo ukusno, kuham s ljubavlju. Piletinu treba marinirati. Da biste to učinili, umutite jaje. Umočite komade piletine u njega, a zatim ih uvaljajte u krekere. Odlično. Sada možete pržiti. Tako ukusno. I kakav miris. Zar ne želite probati, šefe? Ne. Imam nešto za obaviti. Moji nageci bit će iz najvišeg razreda. Izgledat će kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umjetnost. Treba biti spektakularno. Znam, kad ti se ne da mučiti s kuhanjem, možeš uzeti gotovu hranu. Zamotat ću nagetse u sir, a zatim ću napraviti najukusniji krušni omot od Cheetosa. Da bih to napravio, dobro ću izlupati ovu vrećicu. Draga, pazi. Ne tako jako. Čini se da je uspjelo. Vidjet ćemo. Da, odlično. Sada dodajmo Cheetose u krokete i stavimo ih u tavu. Već osjećam taj nevjerojatan okus. Ne želim to ni dati djetetu. Skoro sam zaboravio. Pa, kakvi su to nageci bez... Peči. Sada je savršeno. O, moj Bože, kako je super! Jesu li to zlatni grumeni? Ima najobičniji okus. U redu, probat ću sljedeći. Da, ove mi se puno više sviđaju, ali još ima nekih preostalih. Crveni, super. Ovdje su i Cheetosi. Ovo je definitivno pobjednik. Kura! Pobijedio sam! Jesi li vidio? Jesi li vidio? Pobjeda! Možeš li napraviti picu? Želim sudjelovati. Nema problema. Meni ne bi smetalo. Pizza. To mogu napraviti. Pasta od rajčice je potrebna ovdje. Malo kapnemo. Idi na Komad i nježno razmaži žlicom. I sada sir. Što više sira, to ukusnije. I peperoni. Ne želim ometati, ali... Pogledaj, ja sam šef koji leti dolje. Nije poletjelo. Nemoj se uzrujavati, draga. Evo, uzmi novi komad. Hvala, bako. Znam. Nema dosadnog paradise pirea, već marshmallow pasta. Natočit ću cijelu žlicu tako. I sada na picu. I naravno, Skittles. Oni nikad nisu suvišni. Pa, gotovo sam. Da, odmah se vidi ruka Ja sam neprofesionalaca. Moja pizza će biti najzdravija. Nema dosadnog bijelog tijesta. Učinit ću je spektakularnijom bojanjem u crno. Prekrasno! Pogledaj to! Mogu više od toga. A sada razvaljamo bazu. Podlogu treba namazati posebnim umakom od rajčice. Tada će pizza biti jednako ukusna kao u najboljim talijanskim restoranima. Stavit ću malo sira na vrh. Odlično! A sada je vrijeme za škampe. I da ne budu sami, dodat ću školjke prijateljice. Jelo visoke kuhinje je gotovo. Pripremite se za uživanje. Koliko će to trajati? Mislim da je gotovo.
Savršeno! Hajdemo probati pice. Bellissimo. Tako dobro. Dobro. Još nije gotovo. Vidjet ćemo. Kako zanimljivo izgleda. Fuj, što je to? O, jesu li to pravi mišići? Neću probati. Ali ovo je zanimljivije. Izgleda kao Skittles. Izgleda bolje nego što ima okus. Oh, ali ova pizza izgleda potpuno normalno. I tako dobro miriše. Kakav nevjerojatan okus. Da, ovo je pobjednik. Čestitam bako. Oh, zaslužena pobjeda. Iri, moja pizza je bila bolja. Bez komentara. Brzina. A koje jelo ti se... Tko je to? Spreman sam otvoriti. Bok, evo novca. Izvolite vašu narudžbu. O, kakva teška kutija. Što je naručila? Pa, da vidimo. Aha, evo svega što trebam da napravim krevet iz snova. Vau, kakav veliki komad drva. Stavimo ga na pod. Što ima? Što ona smjera? Oh, potpuno je pala u kutiju. Čovječe, odlično. Moja ograda. Kakva ogromna. Annie? Skoro gotovo. I naravno, malo. Ups, to je bilo bolno. Dakle, maknimo kutiju. Smeta. Što sada radi? Radnica Marija na posao. Tako ćemo staviti i ovako. Lijepo. Ispada dobro. Bit će vrlo lijepo. Da, rođeni sam graditelj. Krevet na kat. Oduvijek sam sanjao o takvoj stvari. Vau! Njezin krevet je puno bolji od mog. Dobra ideja. Sad ću učiniti još bolje. Kupio sam ga, sada ga postavimo. Sad pričekaj dostavu. Evo je. Kej, dečki, ovo je za vas. Donesite to ovamo. Gotovo, gospođice, idemo. Vau, kakva ljepotica. Da. Krevet je postavljen. Malo više ljepote. Super! I dodajmo neka svjetla. Uzmimo slike da kuća bude još ugodnija. A sada upalimo ih. Da, baš je fora. Wow, obriši slinu, susjede. Tko sada ima najcool krevet? Oh, boli! A što susjed radi tamo? Molim te, ne šuljaj se. Što bi smislio? Ideja? Uzet ću rekvizite odsvud. Na primjer, ove zavjese su jako dobre. I ovaj stolnjak će također dobro doći. Iako nemam puno novca, ali imam maštu. Odlično, izgleda ništa lošije od Jenniferinog. Jao! Mary, zašto bacaš alat ovdje? Odakle ti ove fora zavjese? Vau! Sada će stolnjak doći na red. Wow, napravilo je odličnu viseću ležaljku. Tako je udobna. Hej, susjeda, što ima? To je prilično dosadno. Ideja. Naručit ću nešto fora. Marija će biti ljubomorna. Da, već trčim. Dobar dan, gospođice. Vaša narudžba. Osim toga, ovdje je viši, brži ovdje i ovdje. Naravno, gospođice. Zadržite napojnicu. Hvala. Doviđenja. Čekam vas sve na svojoj zabavi. Bok, cure,
Pogledajte moju cool kuću. Wow, predivno je, Jennifer. Super je ugodno ovdje. Imamo privatnu zabavu. Nemoj nikoga puštati unutra. Dakle, vrijeme je da se počnemo zabavljati. Oh, mislim da imam odličnu ideju. Idemo na posao. Dakle, stolnjak, sad posuđe. I moji dobri, vjerni prijatelji. Što radi moj susjed? Pojačajmo glazbu. Kako je to za tebe, Mary? Pa, to je to, susjed. Vrijeme je za ozbiljne mjere, osiguranje. Želim se žaliti na glasne zvukove u svojoj sobi. O, to je za mene. Dobar dan. Koji je problem? Dođi sa mnom, pokazat ću ti sve. Evo ih, prekršitelji reda. Sad ćemo shvatiti što se događa. Hej, tko si ti? Ima pritužbi na vas, Gospođice, mislim da znam kako riješiti ovaj problem. Pričekajte. O, valjda sam spreman zatvoriti oči. Zbogom, Hej, gospođice. što je ovo? Još jedna ideja. Što imam? Hladni, svjetleći globus. A sada ćemo napraviti nešto zanimljivo. Siguran sam da će Jennifer sigurno gristi laktove. Savršeno. Uzimat ćemo i lijepiti komadiće diskove na globus. Wow, to je sjajna disko kugla. Sad je atmosfera zabave uvijek sa mnom. Da, a za preostale dijelove diskova napravit ćemo ukras za zid. Super! Moja soba sjaji. Sad je vrijeme da upalim glazbu i zabavim se. Biće prilično glasno. Što se događa? Oh, wow. Hajdemo posjetiti Mary. Bok, došli smo vidjeti što imaš ovdje. Prilično je cool. Što bi još mogao smisliti? Oh! Ideja. Što kažete na cool kutiju? Kako ipak su sjajne ove žarulje. Što? A sada ću napraviti žir. Možete li Word? Savršeno. Sjajna svjetla su spremna. Samo treba to staviti okolo. S čim je opet smislila? Tako ugodno. Kako je super moja kuća. Ajde. Trebamo da sve ovdje blista. Ne gore nego kod mojih susjeda. Da, upravo ono što trebam. Savršeno, radi. Ovo je za tebe. Hvala ti puno. Oh, wow. Kako super. Bolje nego tvoje, zar ne? Oh, što se događa? Oh, ne. Ovo je vatra. Imamo aparat za gašenje požara. Mi ćemo... Iznesi sve ovdje. Ne brini, Jennifer. Sve je pod kontrolom. Gotovo. Ali moja kuća uništena je. Oprosti, Jennifer, ali uvijek možemo ostati u mojoj kući. U redu, idemo kod tebe. Ovdje je isto super, zar ne? Da, jako je lijepo. Eto, upoznaj moje plišane prijatelje. Pa, o što imamo u prvom krugu? Wow, slatki WC, to je prilično cool, a što je s Britney? Vidio se i prosječne veličine i slatkiši naravno. Wow, samo pogledaj Nicolin. Nevjerojatno je. Pa,
Ja ću biti prva. Hvala, prijatelju. Imali smo lijep razgovor, ali moram probati neki slatkiš. Da vidimo. To je tako smiješno i zapravo vrlo slatko. Nikad prije nisam jeo iz WC-a. Vau, nešto nije u redu. Monika, tvoje usne kao duga su. Super. Idemo, sada je Britney na redu. Pitam se kako ćeš se s tim nositi. He, he. Ima toliko slatkiša. Znam da ima puno slatkiša. Ali prvo izliću to na stol, onda ćemo podijeliti po bojama. Još malo. Dečki, skoro sam gotov. Hajde. Oh, hajde. To je to. Imam tragove slatkiša. Sada ću pojesti svaki trag uz pomoć slamke. Pokušajmo. Nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se što će se dogoditi s Britney. Wow, tvoja odjeća i kosa. Promijenila je boju. Vrlo lijepo. Kosa je crvena. Idemo dalje. Što te sada čeka da vidimo? Wow, zelena kosa. Vrlo lijepo. Da. Što ćeš sada učiniti? U redu. Tako sam gladan. Hej, Britney je sve pojela. Wow, izgledam cool. Super, Nicole, sada je tvoj red. Da, voljela bih. Što je to? Što? Ne, djevojke, neću dijeliti. Želim sve pojesti sama. Već si završila svoj dio. Možda mi to neće biti dovoljno. Wow, osjećam nešto. Nicole, što nije u redu s tobom? Tako si smiješna. Pogledaj je. Postala si klaun. Što? Klaun? O, to je noćna mora. Izgledam kao klaun. Stvarno mi se ne sviđa. Što je ovaj put? Krafna od brokule? Britney ima srednju, ali što je s Monikom? O, ne, to je apsolutno ogromno. Hej, pa, Nicole se dobrovoljno javila da bude prva. Hajde, da vidimo što će se dogoditi. Grozno. Foj! Učinit ću to vrlo brzo. Vjerojatno nije dobro, ali imam sreće što imam mali. Odvratno je, bolestan sama. Fuj, Nicole. Pa sada je Britney na redu. Počnimo. Aha, mislim da imaš ideju. Ne. Čekaj, ne možeš to samo baciti. Trebala bi to pojesti. Hajde, Britney. To je dosadno. Čekaj. Aha. Znam kako to učiniti ukusnim. Imam sjajnu ideju. Što je bilo? Dodat ću malo šarenih mrvica. U redu. Čekajte, sure. Odmah će biti boljeg okusa. Evo nekih zelenih mrvica. Wow, Britney, to već izgleda lijepo. Sjajno. Jesi li uzbuđena isprobati? U redu. Da vidimo. Stvarno se nadam da ovako ima bolji okus. Oh, ne, čak ni šarene mrvice nisu pomogle. Ne osjećaš se dobro? Požuri, idi u kupaonicu. Osjećam se tako loše. Tko je smislio ovu groznu krafnu s brokulom? Učinila me bolesnom. Odvratno je, ali sada se osjećam bolje. Cure, vratila sam se. Pa, tko je sljedeći? Monica? Ne znam, tako je strašno. Cure, stvarno ne želim molim vas. Oh, ne.
Cure, podržimo Moniku. Idemo, još ne zna što je čeka. Treba svu vašu podršku. Monika, možeš ti to. Ne. Cure, ovo je grozno. Uopće ne ima dobar okus. U redu, iskoristit ću svoje moći. Pojest ću apsolutno sve. Za djevojke, moje djevojke, uspjela sam, pojela sam sve i osjećam se loše. Biće mi zlo. Što da radim? Znam. Pustite me da vam zalijepim usta. Biće bolje ovako. Monika je pozelenjela. Što? Je li to sluz? Što? To je grozno. Sva sam prljava. Monika? Jesi li to ti? Pukla si. Pa, sada imamo Coca-Colu. Brittany, to je maleno. Monika ima srednju kolu. Super, ali Nicole je imala najviše sreće od svih. Ogromna boca. Super, sir. Krenimo. U redu je. Brittany, ti možeš prva. U redu. Tako je maleno. Čekaj, to je čokolada. Pitam se što je unutra. Vau. Gumeni medvjedić. Super. Pojest ću ga. Tako je ukusno. Ali imam samo jedan. Mljac, njam, njam. Nicole, pogledaj! Tamo je zmaj. Leti. Super. Jao, Brittany, Nicole te uhvatila. Nemoj to raditi. Hej, idemo. Pa, sada je moj red. Tako dobro miriše. Pitam se što je unutra. Vau! Pogledaj ovo. Pogledaj sam. Ima želea. U redu. Pa, sada ću uživati u tome. Wow, apsolutno nevjerojatno. Hej, vrati se. Monika, mislim da imamo problem. Vazi, netko drugi stvarno voli medenu žele. Znaš li tko je to? Dej, moj. Pa, sada je red na Nicole. Da, pustite me da probam svoju kolu. Imam veliku bocu. Pitam se što je unutra. Poklopac je stvarno dobar. Što? Da vidimo. Razbio sam ga. Wow. Što je s tobom? Što imaš tamo? Cure, to je Labubu, pravi. Kako lijepo. Nicole, imaš sreće. A tvoja torba sada izgleda savršeno. Ha. Da, ona je sretna. Lijepo. Ali sada Nicole je ometena čokoladom i želim njezinog Labubua. Tako je sladak. Želim se igrati s njim. Hej, ne diraj to. Igram se, Monika. Hej, Brittany. Nicole neće biti sretna zbog toga. Cure, popravite to što prije. Ne, učinite nešto. Ima li other? Ćao. Selotejp, to nije loše. U redu. Nadam se da Nicole neće ništa primijetiti, iako traka je trebala biti plava. Pa, stavi to na torbu. Brže. U redu. Skoro sam gotova s čokoladom. Da vidim kako je moj Labubu. Hej, uništen je. Jesi li ti to napravila? Tko ti je dopustio da diraš moj Labubu? Dođi ovamo, stići ću te. Sada, Nirozeri, our main bees, Naro, možeš vakiću gumu i četicu. Nicole ima prosječnu veličinu. U redu. Lijepo. Što je s Monikom? Pa, to je tako veliko. I što je ovaj gum? Zanimljivo.
I mene zanima. Nelly, ja počinjem. Možeš ići nakon mene. Istisnimo to. Wow, i vrijeme je da operem zube. Kako ukusno! Što? Čekajte, cure, to je prava žvakača guma. Pogledajte ovo. Napuhujem balon. Uspjelo je. Nešto je unutra. Pogledajmo. Wow, Gumb za pretplatu. Ljudi, ne zaboravite to učiniti. Da, i ne zaboravite na zvono. Hvala. Sada je red na Nicole. Idemo na to. Otvaram pastu za zube. I stiskujem je na četkicu za zube. Wow, miriše ukusno. Wow, cure, to je prava žvakača guma. Napuhujem balon. Stvarno je cool. Leti, moj balončiću. Oh. Na mom je licu. To je grozno, Nicole. Imaš nered od žvakače gume, ali je odvratno. Sada je red na Monici. Da, napokon mogu pritisnuti gumb. Pa? To je ogroman kist. Da, krenimo na posao. Sad ću istisnuti ovu pastu za zube. Vrlo je teška, ali stvarno cool. Nikad prije nisam imao nešto ovakvo. Wow, Monika, tvoji zubi će biti tako bijeli. Nevjerojatno. Stvarno. Čekaj, jesi li dobro? Djevojke, pomozimo našoj prijateljici. Povucite četku. U redu. Hajde, djevojke, nastavite vući. Nije ostalo puno. Wow, uspjelo je. Monika, jesi li dobro? Prekrivena sam žvakačom gumom. Kakva noćna mora. Moram sve očistiti. Ups, nije njezina krivnja.